Kad se tiče ove situacije oko trovanja, je li tu po vama država zakazala, jesu li trebali ranije obavijestiti javnost s obzirom da smo prvi slučaj zapravo imali prije mjesec dana? Točno to. Prvo se je pojavilo na društvenim mrežama, nažalost, da država nije reagirala. Počelo se društvenim mrežama širiti ta vijest. Bojim se da država ponovo pokazuje svoju nesposobnost i svoj strah prema korporacijama koje su vrlo jake i utjecajne. I nije bilo ko u našoj Slavoniji, jedna svinja se razboli, oni dođu i pobijaju 50.000 svinja. Ovdje nije bilo na prvi znak, što ste rekli prije mjesec dana, da je država rekla povlači se sve od Coca Cole, od sve te firme koje su bili, da su povukli iz prodaje. Ne, oni ni dan danas to ne smiju napraviti, a koliko vidim, šestero ljudi je da završilo, danas čitam, u bolnicama. Prema tome, tu se vidi na kom se strogoća trenira, na kom Andrej Plenković trenira strogoću. Na poštenom, čestitom seljaku u Slavoniji, a prema korporacijama velikim ne smije zucnit, a kamoli povući sve proizvode sa polica, što je trebao naravno učiniti.